I dalje o ovoj temi. Naš gost u Zagrebu je Stevo Kolundžić, dopredsjednik Hrvatske udruge za plin, član znanstvenog vijeća za naftu i plin pri Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, te koordinator energetskog vijeća Hrvatske. Gospodine Kolundžiću, ipak krak južnog toka kroz Hrvatsku, kako ocjenjujete potpisivanje ovog ugovora? On je značajan za energetsku sigurnost prije svega. Mislim da je to, kao što je rečeno u najavi, jedan novi pravac koji uz postojeće i uz domaću proizvodnju daje visoku sigurnost opskrbi hrvatskog tržišta. Ne manje važno ili vjerojatno i važnije od toga je da novi dobavljač uvodi i novu konkurenciju. Zapravo Hrvatska je definitivno u poziciji da se ostvari konkurencija plina plinom. Gas to gas competition, kako to lijepo se kaže na engleskom. I mislim da je u tom smislu pred nama situacija kad bi cijene prirodnog plina mogle biti na neki način unutar neke kontrolirane visine. Znači li to da će biti i niže? Trebale bi biti i niže, iako ne treba puno očekivati od toga, jer u Hrvatskoj je situacija takva da su relativno jako visoke cijene plina za industriju i nema baš puno prostora ni ako bi rasle u buduće. A s druge strane, kućanstva su u odnosu na svjetsku praksu, evropsku posebno, puno niže. U onom trenutku, a dužni ćemo biti prema energetskim pravilima u Europskoj uniji, kad budemo dizali te cijene, kad se bude vršilo drugačije tarifiranje, to neće baš naići na veliku sreću u kućanstvima. Predviđeno je da Gazprom u prvoj godini zakupi cjelokupni kapacitet gasovoda. Šta će biti nakon toga? Ja ne znam detalje današnjih razgovora. Bilo bi normalno da se planske veličine, ono ko uvozi i ono ko prodaje, dakle Rusa s jedne strane, ja još uvijek nisam uspio shvatiti ko je uvoznik tog plina, najvjerojatnije su to poduzeća koja će za sebe kupovati taj plin. Morali bi imati i takav sporazum da snose zajedničke troškove, odnosno onaj koji je nerealno planirao mora računati da će snositi veće troškove. Možete li još, molim vas, reći zbog čega se evo čekalo? Prvo je bilo rečeno da neće Hrvatska dobiti svoj krak, evo ipak je potpisan ugovor. Pa tu se možda krivo razumije. Hrvatska je računala da će južni tok proći kroz Hrvatsku prema Sloveniji i Italiji. To se nije desilo i neće se desiti. Ovo je samo odvojak iz Srbije prema Hrvatskoj, a inače taj odvojak je planiran još ranih 80. godina i dok sam i sam još radio na takvim poslovima, nekoliko puta smo zajedno sa Naftagasom u Srbiji preispitivali opravdanost gradnje tog spojnog cjevovoda ili interkonektora, kako se to danas zove, i ustanovili svaki put da to nema ekonomsku opravdanost, jer mi nismo imali jedni drugima šta prodat. Kad smo imali sada viško, imali smo ekonomsku sad imao ekonomsku opravdanost, jer bi to bio zapravo uvozni pravac za onu količinu koja se ove dane dogovara između Gazproma i hrvatskih poduzeća. Prema tome, ako se pametno planira količine, realno ako se planiraju i ako se u skladu s tim izgradi odgovarajući cjevovod, onda nema nikakve sumnje da je to sve skupa dobar posao. Ali ne u onom smislu kao što je, što bi bio prolaz kroz Hrvatsku, jer to bi donijelo prihode ne samo u vrijeme izgradnje, nego i kasnije. Toga neće biti. Hvala vam lijepo. U Zagrebu Stevo Kolundžić, dopredsjednik Hrvatske udruge za plin i koordinator Energetskog vijeća Hrvatske.